Aj, ljudi, puno zdravlje. Aj. Evo, vatrogasno pivo je nastalo povodom 150 godina karlovačkog vatrogastva, velikih obljetnica profesionalnog i dobrovoljnog vatrogastva na području Karlovca, u suradnji sa Veleučilištem u Karlovcu koje ima jedan pogon za proizvodnju pive. Došli smo na ideju da stvorimo jednu novu recepturu i da tom prigodom napravimo jedan dobar proizvod u Karlovcu koji je poznat. Vatrogasno pivo je rađeno po posebnoj recepturi, u dogovoru sa Veleučilištem bit će proizvedeno u određenoj količini koja će se proizvoditi i nadalje i nije namijenjena za slobodno tržište, nego za prigodne proslave, obilježavanja gdje ćemo i uz humanitarne aktivnosti koje planiramo provesti ovu pivu prezentirati kao karlovački proizvod. Ovdje na Veleučilištu smo radili pivo, podarili pivo vatrogasne potrebe u Karlovcu. To pivo je stila American Pale Ale u kojoj ide tri vrste radničkog slada i tri vrste hmelja. Zbog toga je relativno bogatog tijela i dosta ima lijepu voću aromu koja dolazi iz samog hmelja. Postotak alkohola je negdje otprilike 5 do 5,5%, što je prilično pitko, opet nije preslabo.